dragi moji, danas vam predstavljam recept iz moje druge domovine Koruške, to je pokrajina na jugu istoku Austrije kojoj želim ovaj video posvetiti. Prošlo je nekoliko godina otkad sam se preselila u Gornju Austriju, međutim uvijek volim da iskoristim priliku i posjetim Korušku i isprobam poneki tradicionalni recept. Jedan od najpoznatijih tradicionalno koruških recepata je rajndling. To je kolač koji se priprema za sve svečane prilike kao što su svadbe ili rođenja djeteta, a posebno se priprema za Uskrs i za Božić. Sličan je štrudli, a prepoznatljiv je posebno po mirisu kojemu daju razni začini. Iako inače spada u kolače zbog količine šećera i grožđica, za Uskrs se često priprema u manje slatkoj varijanti i servira se uz užinu skupa sa namazom od hrena i jaja i puterom koji je filovan makom. Tokom godina razvile su se razne varijante. Mnogima je rajndling poznat samo u obliku kuglofa, međutim, tradicionalna varijanta rajndlinga se inače priprema u jednoj vrsti šerpe. Ja sam se danas odlučila za rajndling u tradicionalnoj šerpi i u kalupu za kuglof. Za fil u tradicionalnoj varijanti se koristi samo smeđi šećer, puter i grožđica. Mnogi danas koriste i mljevene orahe, ali to je malo modernija varijanta. Osim što je dobrog ukusa, rajndling je jako praktičan jer se na suhom i hladnom mjestu drži i do 2 sedmice ako uspije izdržati. Nadam se da sam vas zainteresovala za recept, a uvjerena sam da će vam se dopasti. Želim vam puno uspjeha u pripremi. Počinjemo pripremom tijesta. U posudi u kojoj ćete tijesto mijesiti pomiješajte sve suhe sastojke, a to su brašno, šećer i sol. Zatim rastopite maslac i zagrijte mlijeko. Zatim ih pomiješajte i pripazite da vam mješavina ne bude prevruća, jer će vam se u tom slučaju kvasac pokvariti. Mlijeku i maslacu dodajte razmrvljeni kvasac i na kraju jaje i žumanjke. Sve sastojke dobro sjedinite. Smjesu od mlijeka i kvasca dodajte u suhe sastojke. Tijesto zamjesite ručno ili pomoću kuhinske mašine s nastavkom za tijesto. Ja u ovom slučaju dajem prednost mašini jer jednostavno može duže da mijesi tijesto koje će na kraju imati ljepšu konzistenciju. Kao što vidite, tijesto nije kompaktno nego prilično ljepljivo, ali to je sasvim u redu. Prebacite tijesto na pobrašnenu podlogu i premjestite ga još malo. U ovom koraku ću vam pokazati kako se izvršava takozvano namlađivanje tijesta. Ovaj način možete primijeniti na svako tijesto, znači nebitno da li se radi o kruhu ili tijestu za pite, izrada je prilično slična. Vrhove prstiju svako malo pobrašnite. Zatim tijesto s vanjske strane prstima gurate prema sredini. Na ovaj način se na dnu već polako stvara jedna lijepa kugla. Nakon što ste tijesto sakupili u sredini, ovaj srednji dio okrenite na stranu. Nakon ovog koraka tijesto je manje ljepljivo i može se ljepše izrađivati. Gornjim dijelom dlana tijesto pritišćete prema sredini. To radite u krugu, a lijevom rukom tijesto samo držite. Ovaj korak će vam samo uspjeti ako tijesto budete mijesili laganim pritiskom. Nastavite dok ne završite jedan krug. Kad dobijete osjećaj za tijesto, vidjet ćete da ćete ga sa lakoćom gurati po cijeloj ratnoj površini. Tijesto prebacite u lagano pobrašnenu zdjelu i pokrijte krpom ili poklopcem. Ostavite na toplom mjestu da nadođe 2 puta. Nakon prvog puta, nakon otprilike 40 minuta, tijesto lagano prstima vratite u zdjelu. Vratite poklopac i ostavite tijesto još najmanje 30 minuta da nadolazi. Sad ću vam pokazati koje sve kalupe možete da koristite. Ovo je tradicionalna šerpa od emajla u kojoj se inače priprema. Ovo je klasični kalup za kuglof, a možete naravno koristiti i kalup za vijenac. Nadošlo tijesto prebacite na laganu pobrašnenu podlogu i tanko razvaljajte. Nije potrebno da se tijesto prije ovog koraka još jednom mjesi.
Nakon što ste tijesto razvaljali, premažite ga rastopljenim maslacem. U smeđi šećer dodajte sve začine, a to su cimet, anis, kardamom i vanilija. Ukoliko želite da vam tijesto ima jaču aromu i boju, ove začine možete dodati i u dizano tijesto. Osim cimeta, jer cimet uvijek ide u fil. Mješavinom šećera i začina pospite tijesto. Na kraju nanesite i grožđice. Pravokutnik zarolajte što čvršće, počevši od duge strane. Obratite pažnju na način kako se tijesto zarola. Ukoliko tijesto zarolate labavo, imat ćete na kraju pečenja prilično velike rupe u kolaču. Tijesto prebacite u željeni kalup koji prethodno dobro pomastite. Ako koristite kalup za kuglov, pomastite ga i pospite ga šećerom. Tako ćete na kraju imati koru od šećera koja je jako ukusna. Nevezano za vrstu kalupa, tijesto mora još jednom da nadođe. To traje oko 30 minuta. Što se tiče premazivanja, imate dvije opcije. Ako koristite mješavinu žumanjaka i slatkog vrhnja, vaš rajndling će imati lijep sjaj. Za rustikalnu varijantu premažite ga samo otopljenim maslacem. Nakon otprilike 30 minuta može vam se desiti da vam kolač počinje jako tamniti. U tom slučaju na vrh kolača stavite komad aluminijske folije i nastavite pečenjem. Kolač ostavite u kalupu da se ohladi, a zatim ga izvadite i servirajte. To je ta kora od šećera koju sam vam spominjala, a ovo je rajndling koji sam premazala samo maslacem. Ukoliko ste se odlučili za ovu varijantu, možete rajndling posuti šećerom u prahu. Vidjeli ste da vam za pripremu rajndlinga nisu potrebni nikakvi posebni sastojci. Držite se tačne mjere u receptu i savjeta u videu i vidjet ćete da ćete biti uspješni.